Ili apropo toga ću vam reći za slučaj iz Zagreba. Dolazi prvo gospodin, bole ga križa, nešto, krsta. Da. Tu nema dijagnoze, ja mu to napravim, on super zadovoljan, dovede cijelu obitelj, radimo preventivno. Znači, bioenergoterapija se može raditi i zdravim ljudima. Terapija za dizanje imuniteta, antistres terapija, to danas svakome treba. Potpuno zdravi ljudi mogu dolaziti 1-2 put godišnje da im malo energijom nafilamo i da napravimo da se ne razboljevaju, da bolje izdrže svakodnevni ritam. Tad je doveo i suprugu i kćer. Kćer bila izuzetno mlada, lijepa, cura. I poslije 2 godine me frajer zove i kaže: Slavko, možeš nešto napraviti, umire mi dijete. Koje je dijete? Ta cura. Ona, kad je on nju doveo, ja je nisam prepoznao. Njoj je opadala kosa u grumenima. Crijeva su joj se raspala. Doktori su gledali i rekli: gotovo je, to nema mjesec dana, ako. Znači, užas. Ja nisam mogao vjerovati da je to ona cura koja je bila. Nisam joj ništa ni radio, samo sam uzeo antene da idem pitat što je se desilo, otkud se to odjednom, kad je znam prije 2 godine zdrava prava, a sad osoba umire. Meni antene kažu problem je štetno zračenje. I sad logično ti ideš pitat štetno zračenje, to da li je životni prostor, da li je tamo gdje spavaš ili na poslu možda, ljudi sjede, rade na mjestu štetnih zračenja. To sam imao u Osječkoj bolnici u laboratoriju, nekoliko ljudi je umrlo, a nekoliko su imali leukemiju i čudne bolesti, sve dok nismo došli tam i počeli liječiti s bioenergijom i kazali, tam je bila jedna mašina koju su koristili, ogromna, od koje je bilo štetno zračenje i ubijala ljude koji rade unutra. I šta je bilo s curom? I meni odgovor mi ide da je štetno zračenje. Pitam, koliko živiš tamo gdje živiš? Kaže ona, pa oduvijek živim u tom istom stanu. Sad se ja pitam kako je to moguće. Pa idem jedno drugo, ponovo pregledam, opet isto kaže. A pitam ja, pa jesi u istoj sobi? A ne, kaže, prije 2 godine je umrla baka od leukemije, ona dobila njenu sobu i preselila se. I baka je leukemiju imala zbog štetnih zračenja, ona je se preselila. Rekli smo tamo kako da naprave zaštitu, napravili smo u roku od 2-3 mjeseca, cura se vratila potpuno zdrava na posao. Znači, u stvari je mi sa energijama i nismo liječili, nego smo samo rekli kako da se napravi zaštitu, koji je uzrok, detektirali smo ga, da su štetna zračenja i čim ona više nije pod utjecajem štetnih zračenja, aura se popravlja. Naravno smo napravili tretmane, ali ti nisu bili presudni. Mogu sam nju liječiti koliko hoćete, ona bi svejedno umrla jer živi na velikom intenzitetu štetnih zračenja. Da.